Jeste li ikad propustili dobre poslovne prilike ili bolje plaćene projekte samo zato jer niste imali dovoljno samopouzdanja u vlastiti engleski jezik? Što ako vam kažem da za uspjeh na međunarodnom tržištu i poslovanju ne morate govoriti savršeni engleski, nego vam samo treba pravi pristup i dobra podrška? Tijekom ovog današnjeg videa čućete zanimljive priče o uspjehu drugih poduzetnika i drugih profesionalaca koji su uspješno nadišli svoje vlastite barijere sa engleskim jezikom, progovorili engleski sa samopouzdanjem i tako si osigurali povišice, nove projekte i nove klijente. Ja sam Višnja Željeznjak i vodim platformu za poslovne edukacije Eduza, gdje možete naći puno praktičnih, zanimljivih, individualnih i grupnih edukacija na razne teme, a između ostalog i za poslovni engleski jezik. Gledate Eduzin video podcast pod nazivom Živjeti od svog znanja, gdje pričamo sa stručnjacima koji žive od svog znanja. Pričamo o tome kako to rade, što rade i kako osiguravaju svojim klijentima i svojim korisnicima upravo ove priče o uspjehu koje ćete danas čuti. Moja današnja gošća je majstorica za engleski jezik za ambiciozne poduzetnike Edita Bandur. Edita, dobrodošla u Eduzinu emisiju Živjeti od svog znanja. Hvala na pozivu i hvala na ovom lijepom uvodu. Edita, prije nego što krenemo u sve ovo što smo danas rekli, dakle pričat ćemo pričama o uspjehu tvojih korisnika, reći ćeš nam o tome što radiš, kako izgleda jedan tipičan session sa tobom, malo nešto o tebi. Dakle, ono što ti nudiš jesu individualni i grupni tečajevi poslovnog engleskog, ne samo poslovnog, jel tako, nego i za generalnu primjenu. Tako je, tu postoji jedan veliki overlap svakako, jer čavrljati s ljudima je dio posla, tako da jedno i drugo je dio mog opisa posla. Izvrsno. Trenutno živiš u UK, je li tako? Tako je. Kako si došla do tamo? Što te dovelo do UK? Moj partner. Vrlo jednostavno. Bila sam prisiljena, nisam imala izbora. Nisi imala izbora i to je jedna dobra stvar. Edita, reci nam, ono što mene najviše zanima jesu tvoji korisnici, to jest ljudi koji nas sada gledaju i slušaju. Što ti vidiš, sa čime se oni najviše muče kad je u pitanju engleski jezik? Glavni problem mojih učenika je nesigurnost. Definitivno zajednička crta koju svi dijele bez obzira kakav vokabular ili gramatika im trebali. Jer moji učenici su uglavnom visoko obrazovani eksperti koji su stručnjaci u svojim poljima i to znači da znaju koliko toga ne znaju. I to uključuje i engleski jezik. Žele biti savršeni, jako im smeta, frustrira ih kada ne mogu naći jednu točnu riječ koja opisuje ono što im treba. I onda se boje da će u nekom ključnom trenutku se to dogoditi, da će se zamrznuti, da neće zvučati dovoljno profesionalno. I to je definitivno nešto što se ponavlja kod svih mojih klijenata. Ali naravno, unatoč tome ti imaš jako puno priča o uspjehu koji su, iako su došli sa time, uspješno su ti ljudi nadišli svoje barijere koje su imali. Pa evo, ispriča nam jednu priču o uspjehu jedne poduzetnice koja se nije osjećala, koja nije bila poduzetnica, ali se osjećala kao takva. Ona je jedna od tvojih priča. Izvoli. Da, to mi je jedna od zanimljivih priča jer kad sam počela raditi samo s poduzetnicima, da mi se javi netko ko kaže evo ja nisam poduzetnica, ali tako se osjećam u duši, to mi je bilo onako jako zanimljivo. Kod nje se radilo o tome da je HR menadžer i da je trebala intervjuirati ljude za turističku industriju iz drugih zemalja za jako visoke menadžerske pozicije. I bilo je strah i sram da će možda pogrešno formulirati pitanje ili da neće moći točno procijeniti kandidata i pitati neka ključna pitanja koja znaju biti dosta kompleksna. Nakon što smo radili skupa u prvom ciklusu, uspjela je imati 3 intervjua i zaposliti osobu koja odgovara, a sad zajedno radimo na njezinom idućem certifikatu. Tako da idemo u nove pobjede. Izvrsno. Znači, da li je sad ta osoba slobodnija u novom projektu? Da li vidiš nekakvu napredak od njenog stava sad s kakvim je došla prvi put i sad kakva došla drugi put?
Da, definitivno. Vidim da je fleksibilnija i da je svjesnija toga koliko može. To je jako bitno, da može koristiti one alate koje je imala i prije nego što smo počeli raditi skupa na jedan efektivniji način. Koji bi to bili točno alati? Vokabular i gramatiku koju je već imala. Znači kad imaš više samopouzdanja i kad si svjestan toga da imaš alate, onda odjedanput kao da ti alati su ti onako odjedanput na raspolaganju, prije ti nisu bili. Tako je. Osvijesti se koliko toga, naravno jezik je živ i zahrđa. Da. I jako je bitno podsjetiti se na neke stvari i ući u taj jedan mindset korištenja, tako da se manje događaju ti prekidi. To je definitivno bitno, tako da svakom vježbom napredujemo. Ali kada ljudi uđu u svoju glavu u onom momentu koji je najbitnije, onda se javlja taj buffering, traži se riječ umjesto da se prijeđe na neku drugu, na sinonim, na neki drugačiji način izražavanja iste misli. Da, ponekad i sa rukama i sa nogama i onda ljudi kažu da, razumijem što kažeš i tako se izvučeš iz situacije, svi se lijepo nasmijemo, evo ga. Edita, ono što me zanima je, koji je tvoj tipičan proces, jer očito nešto i u tome što ti radiš je drukčije možda od svih ostalih koji nude vježbanje poslovnog engleskog jezika. Kako izgleda jedan tipičan session, da ja sad recimo moram izvježbati svoj engleski, da nisam samopouzdana, da mi fale te neke riječi, kako bi to izgledalo kod tebe? Započela bi na nečemu što konkretno radiš u svom poslovanju na engleskom jeziku. Znači, ja bi prvo pogledala kako to izgleda sada, kako bi ti meni odgovorila na neko pitanje, na koji način bi se predstavila klijentu, koja pitanja bi pitala klijenta da saznaš njegove ili njezine potrebe, kao i svi mi. I onda bi vidjela gdje se nalaze problemi. Dala bi nekakav savjet, ispravku, pokazala bi nekakav primjer i onda bi vježbali na konkretnom, realističnom primjeru. To je jako bitno. To je onaj dio gdje učenici mogu dobiti jako puno iz par sastanaka, jer radimo nešto što će oni sutra stvarno raditi u stvarnom životu. Znači, kada koristim, pretpostavljam da onda koristim i te riječi koje bih u stvarnoj situaciji koristila. I mislim, da li si kad probala raditi sa nekim generičkim primjerima, pa i kako je to izgledalo ako si imala takvo iskustvo? Pa radim sa drugačijim klijentima i na generičnim nekad primjerima, jer se pripremamo možda za budućnost i pokušavamo shvatiti što bi se moglo dogoditi. U nekoj daljoj budućnosti, recimo u nekoj drugoj poziciji koju to osoba želi imati, postoji takvi primjeri, onda je to naravno manje konkretno, apstraktnije. Manje je vjerojatno da će moj učenik koristiti upravo one izraze koje je koristio sa mnom, da će se sjetiti nečega što će mu leći upravo u tom trenutku, ali onda širimo vokabular i širimo fleksibilnost za nekakve nepredvidljive situacije. Recimo, to je isto dio posla, ok. Ali kada radimo na nečemu konkretnom gdje želimo vidjeti te rezultate relativno brzo, i to je ono što će nam pomoći samopouzdanju, jer ti apstraktni nekakvi momenti u budućnosti nam ne pomažu sada jer nećemo vidjeti onu pobjedu, onda klijent neće biti pripremljen. I onda se mogu dogoditi one iste stvari s kojima je došao k meni s problemima. Znači, jako je bitno taj win, što ti kažeš, znači da na početku da osjetimo rezultate svog truda i svoje vježbe. O kojem nekakvom vremenskom razdoblju čak i pričamo kada i kako ljudi mogu osjetiti promjene? Znam da to je individualno, ali možda da neki primjer iz tvoje prakse spomeneš. Drago mi je da si rekla da je individualno, već ti znaš sama kako je to. Ovisi o kakvom se događaju radi, kolika je razina učenika, kolika je pripremljenost, već koja je razina anksioznosti također i tako dalje. Ali kroz moj dosadašnji rad rekla bih da je prosjek nekakvih 10 do 15 tjedana za nešto konkretno, za jednu konkretnu prosječnu radnju koja nije
priprema za izlaganje doktorata. Jel? Nije nešto previše kompleksno, nešto gdje učenik ima veliku razinu ekspertize i nešto iskustva. Znači, ako dolazim jedanput tjedno i tako za 10 tjedana, ako sam dobro razumjela, ja mogu osjetiti taj pomak radi kojeg sam recimo došla. Tako je. To je sasvim realno i dapače, ponekad kad ljudi dođu u strahu od cijelog jezika, nešto se čini tako nedostižno, nakon samo 10 tjedana ipak se može ostvariti. Izvrsno. Ti si rekla, znači, da kada ti se pripremaš za svakog posebnog korisnika, za svakog studenta, koristiš roleplay kao neki model podučavanja. Kako to izgleda u praksi? Skupim jako puno informacija o roleplayu, što točno trebamo vježbati. Ja osobno koristim AI dosta za naći primjere, pogotovo ako se radi o nekoj industriji, o nečemu s čim ja osobno nemam jako puno iskustva. Onda skupim recimo vokabular koji bi tu mogao biti najkorisniji i pitanja kojima ja mogu izazvati učenika na promišljanje. Što bi se moglo poći po zlu? Koja bi mogla biti najteža ili najzaznutija pitanja koja mogu postaviti? Koja su pitanja uvijek očekivana u tom trenutku? I onda sastavimo od toga nekakav scenarij koji bi mogao pomoći učeniku da odgovori na neko zeznuto pitanje, da se pripremi na ono što bi mogao iskoristiti u tom trenutku kao pričicu, recimo kao ilustraciju ili bilo što drugo što bi moglo dovesti do uspješne komunikacije. I onda kad to izvježbamo jedanput, dam nekakav feedback što je bilo dobro, to je jako bitno da vidimo pozitivno, što može bolje, gdje ima prostora za nešto drugačije, možda za nekakav pristup koji bi možda bio prirodniji učeniku, recimo, jer znaju nekad ljudi raditi nešto što im nije prirodno i onda se to osjeti i onda vježbamo ponovno, dok to ne bude zadovoljavajuće i za mene i za učenika. Da li tvoji učenici imaju neke domaće zadaće? Često da. To ne volim reklamirati jer zadaća nije seksi i niko ne voli zadaću. Ali ako se radi o nekakvom konkretnom zadatku, ne o ljubavi prema jeziku, imam ja i takve učenike s kojima radim jako dugo i iz ljubavi prema jeziku gradimo naširoko jedan vokabular i gramatiku i tako dalje, ali ako radimo na nečemu konkretnom, onda što više vježbe ima kod kuće i što relevantnije vježbe, onda ćemo prije i lakše doći do rezultata. Koja ti bila sad kad to pričaš, onako ima toliko puno različitih scenarija, ali ima li neki scenarij gdje su ti učenici došli, želim vježbati za nešto i da to nešto bilo onako što se iznenadila, što ti onako malo odskakalo od uobičajene prakse, nego da je baš bilo wow, šta treba i to ili što vam je bitno, onako čisto da ti je odskočilo. Morala bi razmisliti o tome, jer jako su mi različiti klijenti. Ja kad stavim na papir, zašto sam izabrala poduzetnike kao svoju nišu, jer od grafičkih dizajnera, ljudi u financijama, HR menadžera, umjetnika, postoji stvarno veliki spektar učenika kojima treba engleski za različite stvari. Jedan od zanimljivijih nedavno je turistički vodič, recimo, koji uspješno radi ture, ali zna dobiti zeznuta i neočekivanja pitanja, pogotovo od djece, recimo od različitih nacionalnosti. I onda recimo tu smo istraživali koja bi sva pitanja mogla ljudima sinuti kroz glavu kada prolazimo tu neku turu, pa smo išli baš u detalje i u neke priče koje bi mogli ubaciti tako da to ljudima bude što zanimljivije. To je jedna, recimo. Druga stvar koja je bila mojim učenicima neobična je važnost intonacije, recimo, koju nisu shvaćali. Radilo se o učeniku visoke razine koji ima potrebni vokabular i gramatiku za određenu situaciju, ali jako monoton ton na engleskom iz nekog razloga.
zato što se tako čitalo u školi, zato što je to tako slušao, nemam pojma. I vrlo male jednostavne vježbe u intonaciji su dovele do velikog poboljšanja. I on je recimo jedan od rijetkih koji su pristao na snimanje i onda je čuo tu razliku pa se jako iznenadio. To je nešto što mi je ostalo u sjećanju kao jedna od nedavnih lekcija. Ovo je baš jako zanimljivo. A i ovo sad kad si spomenula, evo snimanje, znači očito ljudi ne vole gledati sebe, to sam pretpostavila, jel? Ali to je toliko bitno baš za govor, za jezik. Jako puno je u govoru i naša mimika lica. Da li tu s ljudima i s učenicima koji doista pristanu na to, da li to vidiš još jednu razinu poboljšanja više? Definitivno, da. Ali taj učenik ili učenica mora biti spremna na to u tom trenutku. Znači da imaju neke planove za podcast ili nešto slično i onda će oni to napraviti. To je još uvijek manjina, jer teško nam slušati naš glas na našem prvom jeziku, a onda na drugom još jedna razina dodatna neugodnosti, tako da je razumljivo. Definitivno. Ja sam vidjela da negdje onako prvih 6 svojih epizoda koje sam snimila nisam nikako se mogla naviknuti na svoj glas, ali sad mi je već to normalno, tako da je to ista stvar, samo vježba. I vjerojatno i ti kao podcasterica imaš slično iskustvo. Tako je. Definitivno mogu razumjeti da ljudi ne vole ni gledati ni slušati ono što definitivno rade. Edita, što bi ti rekla da je tvoj secret sauce? Znači tvoj osobno, kako ti pristupaš i zašto tvoji ljudi uspijevaju sa tobom? Ono što sam čula od učenika je pod broj 1 pripremljenost i to se uvijek iznenadim iznova jer ne znam kako drugačije funkcioniraju edukatori, ali trebate znati čemu te lekcije služe i koji je krajni cilj i u kakvim situacijama se učenici nalaze. Druga stvar je pristupačnost, sigurni, empatičan prostor u kojem možemo razgovarati o tome, o njihovim strahovima, o tome čega se točno plaše i na koji način bi mogli doći do boljih rezultata. I onda uz to i malo humora, jer to je možda najbolji alat za razbit treme. I obično je humor taj koji učenike potakne na to da napokon odrade neku vježbu koja im je užasna i koja ih priprema baš na stvarno iskustvo kojega se boje. Da li si ti prirodni talent za humor ili si ga morala vježbati ili nešto između? A to se prirodno dogodi. Ne mogu reći da je to nešto što se namjerno odigralo kao vještina. Primijetite nekakav trenutak u kojem je izbijanje učenika iz trenutnog mentalnog stanja nužno da bi se stvari pokrenule naprijed. Obično jako dobro upoznate svoje učenike, jako dobro, i onda znate točno što im je bilo smiješno recimo u prošloj lekciji i onda to ponovite ili nešto slično. Počnete to raditi svjesnije, ajmo reći, ali ako vam to nije prirodan način da s ljudima komunicirate, onda to neće doći, jel? Tako da je mješavina nekakva, oslanjanje na nešto što znam da mi je prirodno ok. Ovo mi je super i to je baš i najveći benefit od toga da stalno da ponavljaš više lekcija sa istom osobom, onda možeš graditi povjerenje i graditi takve momente koji daju ono ekstra, onaj extra mile kada si edukator. To mi se baš sviđa. Meni je super kad se meni to dogodi, samo mi se čini kao da često moram to inženjerati i aranžirati, malo manje sam vješta u spontanosti, ali super kad se dogodi. Eto. Edita, rekla si pripremljenost kao jedan od tvojih stvarno jakih strana. Što točno to znači? Što to znači iz kuta gledanja tvojih učenika? To znači ući u dubinu onoga što učeniku treba i učenikovih interesa. To je također jako bitno, jer ti interesi nam koriste, čak i ako je to nešto što ne trebaju napraviti, recimo prezentacija nekakva. Ako je to nešto što je van njihovih interesa, a moraju to napraviti u sklopu nečega, recimo da su sebi nabili nekakav pritisak. Ako mi u vježbu uspijemo ubaciti nešto što oni vole
i da shvate kako oni to možda već rade, jer unutar naših lekcija su mi možda 6 puta objasnili nešto u čemu su eksperti i napravili su to savršeno, ali ne spajaju tu vježbu koja je unutar njihovog interesa sa tom radnjom koja ih strašno plaši. Onda nam je ovo znanje da postoji nešto što bi ih moglo natjerati da sa smiješkom nešto rade je zlata vrijedno, jer služi kao most da shvate da su već možda na pola puta tu. Tako da postavljanje jako velikog broja pitanja koji usput oni dok odgovaraju i koriste engleski, ja mogu čuti na kojoj su razini, gdje griješe i što im je problem, ali mogu im i onda na kraju prvog sastanka već reći pogledaj koliko toga si ti meni rekao ili rekla i koliko toga ti možeš na engleskom. Tako da je to obično super početak. Druga stvar su materijali onda koji odgovaraju svemu onomu što je rečeno na početku. I treća stvar, prilagođavanje onda kasnije kad se mijenja zadatak ili situacija ili bilo što, da ja znam što se događa i da mogu cijelo vrijeme prilagođavati naše lekcije tome. Što te od toga svega, evo, znači, najviše veseli? Gdje ti je ono najveća točka zadovoljstva u svemu tome što radiš? Kako radiš i za ljude koje radiš? Kad mi učenici kažu da su počeli voljeti engleski, to mi je, mislim da je to veliko postignuće, pogotovo ako su imali nekakav dojam da ne znaju, da drugi znaju bolje. Kad učenici imaju nekakav win, što smo rekli, nešto se dogodilo, wow, nisam mogla vjerovati da mogu to napraviti, a napravio sam, to je također zlata vrijedno. I kad vidim da u samom procesu da su počeli uživati, znači možda nije krajnji oni moment bio, ali vidim da se prilagođavaju, da više nisu u onim starim obrascima, da se nešto tu otvorilo, da riskiraju, tu onda vidim da smo na pravom putu. Kako znaš ti ili tvoji učenici da je projektu ili lekcijama došao kraj? To je zanimljivo zapravo, jer razlikuje se od učenika do učenika. Ako smo imali dogovor da će se nešto napraviti, nekakva prezentacija, onda se to uspješno napravi, onda smo završili barem sa tim ciklusom lekcija. Ili ako s nekim radim duže vremena i vidim da su im lekcije postale štaka možda, a da zapravo ne koriste engleski van lekcija, nego super im je vježbati, vide oni napredak, ali ne usude se napraviti taj drugi korak, onda je to možda dobar moment da ih izazovemo i da im kažemo ok, sad nećemo imati lekcije, nećemo se čuti jedno vrijeme, nego ću se ja javiti za toliko i toliko i rećeš mi jesi li napravio to ili to. I onda ti pozoveš učenika na svoj podcast kao način vježbe. Molim te, pričaj mi o tome malo. To su odlični momenti, zato što sve ovo što sam govorila, ta nesigurnost i ta nesvjesnost koliko toga znaju, sve se to probudi. I svi učenici koji su mi pristali da dođu na podcast, svima je to bio prvi put na engleskom, prvi put online, prvi put live. I sve teško. Super. Sve teško, najteže parametre si odabrala. Ok, reci nam. Apsolutno. I briljirali su. I uspjeli su govoriti o svojoj ekspertizi zato što imaju u malom prstu i zato što su shvatili što fleksibilnost znači u tim trenucima i koliko je nebitno imati možda jednu točnu riječ, a koliko je bitnije imati ideju i prenijeti je na bilo kakav način, jer će se ljudi s tim idejama koje oni imaju, koje su izrasle iz njihovog višegodišnjeg iskustva i strasti i znanja, definitivno rezonirati s publikom. Ti si imala gošću, to jest svoju učenicu koja je na svom prvom nastupu, nakon nastupa dobila i ponude za nove klijente, je li tako? Tako je. Tako je, ljudi se javljaju, prvi put vas ide možda na neki drugi način, u nekom drugom formatu i onda dobiju onaj dodatni element ljudskosti.
Možda su čitali tekstove, vide da tu postoji ekspertiza, ali ne znaju možda jeste li prava osoba za njih, ali u takvom nekom okruženju mogu onda procijeniti osobnost i energiju i napokon se odlučiti na rad. Mislim da to dosta bitno i za razbijanje predrasuda. Evo, kako pratim ono što ti i Darko streamate četvrtkom u 8:30 na vašem podcastu Seen and Heard. Vidim da, evo, jedna od tema koje sad baš pripremate je onako kako nas drugi ljudi shvaćaju, da li možda zato nismo izvorni govornici, da li možda neke predrasude koje oni imaju prema nama nas koče, a ovako kad netko progovori, netko od stručnjaka i dodamo još tu jednu novu dimenziju, znači video, razgovor, možda neki stranac koji možda nije htio s nama poslovati prošli tjedan sad nas čuje i vidi pa onako kaže pa dobro, pa ipak ta osoba može sa mnom razgovarati onako, ima, što se kaže, ima tri čiste. Šta ti misliš o tome? Pa da, mislim, pokazujemo jednu sposobnost komuniciranja koja je temelj vjerojatno svih ili većine profesija, zato što taj ljudski element je uvijek tu na neki način za napredak. Tako da ako možemo pokazati da smo sposobni komunicirati na više jezika, ne govore ljudi bez veze da što više jezika govoriš, to više osoba vrijediš. Pokazujemo dodatnu jednu razinu volje uopće da se otvorimo prema drugima i da prevodimo sve te koncepte. Jer to nije lagan posao, mi to uzimamo zdravo za gotovo, to je dio temeljnih kompetencija ljudi danas, više jezičnost je postala nekakav standard, ali to ne znači da je laka, pogotovo starijim ljudima koji su meni većinom učenici, koji možda nisu učili engleski recimo u osnovnoj školi ili nisu imali adekvatno obrazovanje ili nisu imali prilike da koriste. Pokazati jednu volju i želju da radimo na sebi na bilo koji način, a komunikacijske vještine su temelj, je nešto što će svatko cijeniti. To definitivno je nešto što je univerzalno viđeno kao pozitivno. Iz kojih regija svijeta imaš najviše učenika, onako neke grupe koje baš iskaču? Češka mi je još uvijek na prvom mjestu, jer sam tamo živjela 3 godine i tamo sam radila po različitim firmama, tako da sam stvorila jako puno poznanstava. I onda me preporučuju ljudi najviše iz tog dijela. S Hrvatskom nisam imala previše iskustva, imala sam praksu na fakultetu, onda sam otišla iz države, tako da mi nije ostalo puno tih nekih poznanstava za učenike. Onda iz freelance ugovora Čile i Argentina i onda svi ostalo je jedan veliki miks. Da, evo kako baš Čile, Argentina, da li si se ti izložila nekako na taj način na nekom tržištu ili su ti ljudi našli tebe? Evo, za nekog ko bi možda i razmišljao o međunarodnom poslovanju, možda tebe kao stručnjakinju može dobiti inspiraciju kako će doći do tih država. Networking. To je to. Poznavanje ljudi iz tog dijela svijeta koji znaju za vašu ekspertizu, koji znaju što radite i onda se riječ proširi. To pretpostavljamo u fizičkom svijetu, tamo gdje živiš sada u UK? Online. U ovom slučaju online, da, preko drugih freelance ugovora. Fino. Gdje ići online da bismo radili na networkingu i da bismo došli da bi ljudi našli tebe i da bi ti našla svoje klijente? Tamo gdje se skupljaju ljudi koji imaju potrebu za vašim uslugama. I to može biti stvarno, to mogu biti baš različita mjesta. Ja jako volim tečajeve, inače tako tebe znam sa tvojih radionica i onda tu dosta ljudi upoznam. Ono što nas spaja je da želimo neko znanje poboljšati i imamo taj mindset da znanja nikad dosta i da treba raditi na sebi. Jer bilo tko će kupiti usluge edukacije mora imati takav mindset. Tako da mjesta gdje ljudi uče jedni od drugih, gdje su otvoreni. Za mene recimo multikulturalna mjesta su jako zanimljiva, jer engleski je tu ta spojnica i taj most. I onda ako radim sa stranim tržištem, onda je ta potreba tu u nekom obliku.
i mjesta u kojima ljudi raspravljaju o stvarima koje su dio vašeg interesa. Jer ćete tu onda biti motivirani razgovarati s ljudima, spajat ćete se prirodno, pa će onda doći do nekih prilika. Jednom si mi rekla da tvoji učenici nemaju svi, kako da kažem, točno svijest o tome koliko njima zapravo učenja i vježbanja treba. Neki od njih misle da im treba više nego što im treba, a neki baš obrnuto. Daj nam primjere, evo, kako se to događa i kako ti procijeniš kome koliko treba, pa da ljudi mogu dobiti onako pravu dozu vježbanja. Da, a to je zeznuto pitanje, jer kad pričamo o jeziku, pričamo o mediju komunikacije za kojeg ne postoji gornja granica poboljšanja. Mi uvijek možemo pričati jezik bolje. Ja uvijek mogu hrvatski pričati bolje. Ja ga poznam isto na jednoj razini gdje možda bih trebala prestati čitati knjige na engleskom jedno vrijeme, možda čitati par knjiga na hrvatskom, tako da osvježim i dodam neke riječi u svoj rječnik, na primjer. Tako da reći, to je ono pitanje bilo kad prestati. To je dosta zeznuto pitanje, jer pitanje je što želimo s tim jezikom i do koje razine želimo doći. Ja sama i dalje učim engleski, ja sama i dalje učim hrvatski i ne vidim da u bilo kojem trenutku prestaje potreba za usavršavanjem. Na kraju krajeva, bilo što ne koristimo, jer recimo ne razgovaramo o nekim vrlo specifičnim pitanjima o kojima smo razgovarali na fakultetu. Recimo, ja sam studirala i filozofiju i postoji puno filozofskih pojmova koje sam pozaboravljala više jer nemam prilike da ih koristim. Tako da s te strane uvijek ima prilike za ići dalje. S druge strane, onda kad gledamo konkretne ciljeve, tu možemo izmjeriti koliko bi nam otprilike trebalo da ih dostignemo. I sad ja ne volim ljudima obećavati u 5 tjedana, 10 tjedana, 15 tjedana ćete dobiti sve što želite, jer to nema smisla nikako, kako smo i rekli. Jezik je nešto što se vježba, nešto što je živo. Ono konkretno što ja radim, što mogu smjestiti u tih 15 tjedana obično usluge, gdje idemo obrnutim redom. Idemo vidjeti što možemo točno za to zadato vrijeme postići, pa ćemo vidjeti jel treba nešto dodati ili oduzeti. Su one stvari gdje učenik ima ponajviše problem sa mindsetom i sa relativno malim brojem pojmova ili gramatike koja im treba. I onda u tom vremenu mi možemo dovesti jedan konkretan rad ili prezentaciju ili bilo što do jedne jako dobre razine. I mislim da je to najkorisniji način za razmišljati o jeziku. Jer ako mi imamo želju doći do tih apstraktnih razina C1, C2, postoji mjere i za to, ali onda je veliko pitanje koliko slobodnog vremena se stvarno željni uložiti u to. Neki ljudi jesu, stvarno ljubitelji jezika, imaju tu jednu želju da dođu do određene razine, prođu neke ispite i slično, ok, ali većina ljudi ima tu neku apstraktnu ideju toga što bi trebalo i moglo. Te ideje su dosta velebne i zahtijevaju jako puno rada i normalno da tu onda neće biti motivacije jer nema nikakvih konkretnih rezultata u međuvremenu osim eventualno nekakvih ispita, a tko se radi o ispitima? Onda je lakše odustati i prijeći na nešto drugo. Meni se jako svidjela jedna priča koju si mi rekla o svojoj klijentici, grafičkoj dizajnerici, gdje si s njom samo u jednom susretu uspjela postići njen cilj. Ispričaj nam što se točno dogodilo. Da, dobro, opet mislim da je varljivo reći u jednom susretu zato što učenici odrade jako puno rada prije što se uopće usude na taj sastanak, jer kad tražimo mentora za nešto ili coacha ili slično, obično ili nikako ne želimo to i ovo smo možda se slučajno je to dogodilo, ili ono što je vjerojatnije da smo odlučili nešto napraviti, ali nam treba taj zadnji korak i ohrabrenje. Što se dogodilo? Učenica je htjela povišicu za svoje freelance usluge i nije tražila povišicu, čini mi se da je rekla 3 ili 4 godine.
bila je svjesna da je zaslužila i da su zapravo da je novac koji je tražila do tada stvarno nerealan i prejeftin za vrijednost koju pruža. I onda smo imali jedan roleplay u kojem u najgorem mogućem slučaju, ako dobije ne, je znala kako će se postaviti. Tako da je nakon tog sastanka dobila povišice, to mi je bilo jako drago. Odlično. Evo, to vidim da ima toliko primjena, ne mora biti ni na engleskom jeziku, može biti na domaćem jeziku, ljudi trebaju vježbe takve, ali mora da je još puno više scary kada ti engleski je jezik na kojem to moraš napraviti, ali ti nije native. Fantastično. Reci nam ovako, Edita, reci nam koje zapravo sada programe imaš edukativne koje bi ti možda mogla preporučiti ljudima koji nas gledaju, znači sad će nas očito gledati ljudi u Hrvatskoj, ljudi koji trebaju nešto za poslovne svrhe, i što bi ti preporučila, kako bi prvi korak mogao izgledati u suradnji s tobom? Prvi korak u suradnji sa mnom je uvijek konzultacija. Znači postavljanje te gomile pitanja da vidimo gdje smo, kakva su očekivanja, jesu li realna i koja je početna točka. A programe koje im nudim su 1 na 1 za tako vrlo specifične stvari gdje možda je industrija specifična pa želimo istražiti baš nekakav vokabular koji je potreban za njih. Ili je situacija takva da je osoba jako anksiozna i ne želi biti u grupi s drugim ljudima ili se boji tog izlaganja. Tu je 1 na 1 najbolji. Druga opcija je grupni rad. Grupni rad je odličan za poduzetnike sa tom dodatnom dozom networkinga. Tu se dogodi nešto čarobno gdje jedne druge podupiru, tako da je moja uloga umanjena jer ta pozitivna energija se umnožava, ali se događaju i suradnje. I jedna ta ista stvar, recimo roleplay, se dogodi na 3, 4, 5 različitih načina i onda ljudi vide različite perspektive i onda to mogu upotrijebiti. Tako da se taj jedan kreativni dio odvija spontanije i to bi preporučila ljudima koji možda nemaju toliko definirane ciljeve i možda žele upoznati druge, riješiti se malo tog straha govora pred drugima. Jedna lijepa stvar koja se tu dogodi također je da vidite druge na različitim razinama i s različitim naglascima i s različitom pozadinom kako uspješno iskomuniciraju ono što trebaju iskomunicirati. Jer onda to potakne i vas. Da, vidiš druge kako uspijevaju, shvatiš pa nije to tak teško, pa mogu i ja, i onda se osnažiš. I sad kad si rekla grupni rad, tu ima definitivno nešto što ne mogu ovi naši novi AI alati koje i sama koristiš, koje i ja koristim u svom radu za pripremu materijala, ali eto, ima neke stvari koje se tu događaju među ljudima gdje nas AI nikad neće zamijeniti, ma koliko ti alati dobro kao prevodili na engleski. Što je to što nam najviše pomaže? Motivacija i zajednička odgovornost. Jer svi mi imamo alate za naučiti jezik i za naučiti 100 drugih stvari preko YouTube-a i knjiga i serija i svega živog čemu smo izloženi i možemo vježbati s AI-om i izgovori. Postoje najrazličitiji način da besplatno i postupno dođemo do rezultata. Međutim, nemamo vremena, nemamo motivaciju, nemamo konkretnu sliku toga kako izgledamo u tuđim očima, recimo dok nešto radimo, i tu su drugi ključni. Ključna povratna informacija, ključna odgovornost. Ja se trebam pojaviti na tom sastanku i ja trebam uspješno obaviti nešto konkretno što će biti ocijenjeno, o čemu će dobiti feedback i što će drugi ljudi očekivati od mene kao uspješno. Ja ću svakako naglasiti da su tvoje edukacije, tvoji programi na Eduzi. Svatko ko upiše tvoje ime Edita Bandur u našu tražilicu, naći ćete i sve ono što imaš trenutno aktivno. Edita, da li bih htjela još nešto istaknuti na kraju današnjeg zanimljivog razgovora? Nešto što možda nismo spomenuli je da neke stvari koje nas plaše ili koje su nam komplicirane mogu zapravo biti lakše na drugom jeziku. Odnosno,
baš zbog toga što nam je taj alat možda manji opseg vokabulara i nije nam toliko prirodno, možemo se malo izmjestiti iz sebe i onda imati mali odmak prema tome što radimo. To je recimo moje iskustvo bilo na počecima recimo interakcija online. Puno mi je lakše bilo na engleskom nego na hrvatskom. Ja sam navikla na engleski kao na alat i druga sam osoba na engleskom i na hrvatskom. I onda ta osoba koja sam ja na engleskom je ta osoba koja je recimo javni govornik više nego ja na hrvatskom jeziku. Tako da ta jedna podvojenost identiteta koju jezik donosi može biti naravno i problem i zapreka, ali može biti i prilika da napravimo nešto drugačije. Znači, Edita koja ima svoj podcast na engleskom ne bi bila nužno ista Edita da ga imaš na hrvatskom, je li tako? Definitivno ne. Edita na hrvatskom vjerojatno ne bi imala podcast. Jako zanimljivo si ovo rekla i možda evo ljudi mogu sebe ostvariti u engleskom jeziku, a da ni ne znaju gdje su im sve granice i to je baš fantastična misao za završiti. Edita, hvala ti puno na ovom razgovoru. Linkovi na tvoj profil na Eduzi će biti u opisu ovog videa i ja pozdravljam sve gledatelje koji će kliknuti i potražiti tvoje programe i želim ti puno uspjeha sa edukacijom i sa tvojim ambicioznim poduzetnicima. Hvala lijepa, Višnja. Evo, dragi ljudi, čuli ste engleski jezik u poslovanju. Zamislite što sve možete ostvariti kada biste samo malo više pouzdanja imali. Možda biste mogli sklopiti neki novi posao, pokrenuti podcast, biti neka sasvim druga osoba. Možda ste introvertirani, a na engleskom možete biti tko god želite. Svaki, kao što je Edita rekla, znači bitna je motivacija. Ona će nas tjerati da učimo engleski i ja vas sad motiviram da like and subscribe ovaj video i onda kliknite link koji vidite u opisu ovog videa i čekirajte Editu. To je bilo to za današnju epizodu. Vidimo se ponovno u sljedećim epizodama Živjeti od svog znanja. Pozdrav!